Freddy Romić, rodom iz Rijeke, inače stanovnik Rijeke i Utrehta. Dakle, čovjek koji živi od 81. u Nizozemskoj i u Rijeci. I podjednako je protagonist i riječke novovalne punk novorokovske scene u Hrvatskoj i u Sloveniji i u Nizozemskoj. Jedan od organizatora koncerata eminentnih skupina, kao što su Parafter, Miti, Laibach, Intimus, možemo reći, cijele Nove Slovenije Kunst. Dakle, netko koji je jedna od sivih eminencija tih događanja od 70. godina i osoba koje je mlađe generacije rođene, dakle, nakon 81. u Rijeci, gotovo da i ne poznaju, nisu svjesni njih, netko koji je uvijek bio u sjeni, a koji je istodobno vrlo prisutan za sve one koji su bili na samim početcima tih, po meni, revolucionarnih nekih epohalnih zbivanja koja još do danas nisu ovo završila, mislim, ono svoju misiju, što se vidi po svim kasnim događanjima i po samoj činjenici da upravo u trenucima kad su budna previranja oko pitanja umjetničkog angažmana i odnosa estetske, etičke i političke sfere su ne da su jenjala, nego su sve žešća i sve aktualnija. Imamo rijetku priliku da vidimo u organizaciji kluba umjetnika na Sušaku, Galerije OK, slijednika multimedijalnog centra DO Rijeka, izložbu njegovih fotokolaža, koji su sukladni na tragu, dakle neidentični, ali vrlo srodni i bliski po senzibilitetu, upravo u praksi skupine Laibach, Laibach Kunst. Mnogi Laibach pamte kao glazbenu rock skupinu, nekakvu alt rock skupinu, ali zaboravljaju da su biti Laibach kao Laibach Kunst imali vrlo izraženu likovnu umjetnost, dakle vizualnu praksu i da je Laibach prije Irvina, prije ostalih skupina cijelu kodificirao neki način cijelu paradigmu NSK. Moje Slovenije Kunst počinje dakle s Laibachom, uključujući i ikonografiju, konceptualizaciju ne slike, ideju o retro avangardi. Laibach Kunst je vrlo značajan bio i za dakle za plastičke umjetnosti, a Peri Rumić je jedan od njegovi roditelji su porijeklom također ne iz Slovenije, iz prekomurja, što Slovenci ne priznaju kao ravnopravno Sloveniji, prekomurci su više tamo Mađari, ali rođen u Rijeci i Riječanin je po iskustvu, po vlastitom nekakvom egzistencijalnom iskustvu i prtljagu, dakle suvremenik, ljudi kao što su Goran i Marni Gus, Marijan Blažina, braća Laginja, od kojih su neki ovdje, neki nisu, ali ostali koji nisu objektivno su ovdje spriječeni, s nama su tu prisutni preko njega i preko njegovih radova. I zato smatram da ova izložba zaokružuje na neki način jedan veliki ciklus koji kreće 70. godina, dakle od početka panka i novog vala u Rijeci i u Sloveniji, pa sve do danas i da znači mnogo više nego što smo vjerojatno u stanju i sami percipirati. Zato molim, ne znam, prisutne da obrate pažnju na radove koji su ovdje izloženi, koji se tiču dakle odnosa birokracije, užitka, odnosa ikonografije vlasti, dakle državne reprezentacije, neovisno o kojoj se državi radi i onoga šire svačino libidalne ekonomije, dakle nečega čime se bavi teorijska psihoanaliza i granična pitanja estetike kojima se bave ljudi poput Žaka Lakana i Slavoja Žižeka, slavnog. Kod nas malo manje se ljudi time bave, više se bave tim sudovi, ali je eminentno estetičko pitanje koje samo rijetki u našem gradu, u našoj državi shvaćaju i kojima se bave. A Per je jedan od pionira takve poetike i od toga živi u Utrehtu, dakle u Nizozemskoj, a kod nas ne živi od toga i kod nas je tek pionir još uvijek. Ovo je možda
prva nakon onih ranih izložbi iz 70-ih, kraja 70-ih u Palahu, odnosno u omladinskom klubu Ivo Lola Ribar. Ovo je prvi put nakon tolikih godina, da ne kažem decenija, da imamo priliku vidjeti njegove ostvare od vremena 80-ih, dakle ovdje recimo jedan oštećen rad iz 86-te, pa do danas. Mogu kratko, recimo počinjem sa Kurom sa križem. To je bilo 1986. moje viđenje, kako sam gledao na religiju u državi i kako sam ja gledao recimo feminizam ženski, kako se žene trebaju, ne da se trebaju boriti, nego neku... To je teško, ne znam, meni je sad to teško objasniti, jer to je jako puno godina prošlo. Onda imaš ovdje meni što je sad mnogo bitnije, problem islama u Nizozemskoj, što kod vas toga nema, ne... Onda imam ovdje, ne znam, to sam dobio ideju nedavno kad sam bio za Novu godinu u oltar domovine, kako ja vidim Hrvatsku na moj način, ne, vlak prošlosti. Nije da sam jugo nostalgičar, da ne bi krivo razumio, ali to je vlak prošlosti za mene koji je prošao, ne. I ne znam, imam ovdje malo estetike u vezi sa Japanom koji jako volim i da, nema tu velike filozofije. Možda moje frustracije više.